Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. Današnji video je najava za 100 suba specijal. Znači kad dođemo do 100 suba napravit ću giveaway. Sad, sve što treba da uradite da se prijavite na taj giveaway jeste da ostavite like i komentar na ovom videu. Znači giveaway neću napraviti ako nema minimum 50 komentara, međutim prihvatit ću samo jedan broj od jedne osobe. Znači ne može jedna osoba da komentariše dva puta i da se računa kao dva broja. Sad, sve što treba da uradite da napišete jedan broj, na primjer od 1 do 100 u ovom komentaru, i kad dođem do 100 suba na Google ću ukucati random number generator od 1 do 100 i koga izvučem taj će osvojiti 100 robuxa. Sad, znam da nije puno 100 robuxa, ali 100 robuxa 100 suba, razumete? Sad, da bi što pre stigli do 100 suba, podijelite ovaj video sa vašim prijateljima, podijelite se nekima koji igra Roblox i kome će značiti taj giveaway. I koji uglavnom to lajkujte video ako vam se svidao, komentarašite, pretplatite se na moj YouTube kanal da što pre doguramo do 100 suba. I to je to, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!